Devastacija zaštićenog krajobraza i betonizacija poručuju ogorčeni stanovnici Mokošice i dalje se nastavlja. I nakon što su uputili čak dva javna apela i to direktoru vodovoda Lukši Matušiću i dubrovačkom gradonačelniku, dijaloga poručuju još uvijek nema. Tomu najbolje svjedoči činjenica da dubrovački gradonačelnik Mato Franković na apel stanovnika nije niti odgovorio, a da je direktor Lukša Matušić odgovornost prebacio na same građane. A razmjeri devastacije poručuju ogorčeni mještani, svaki dan su sve veći i veći. Ono gdje prije svega par dana stajao stari kamen, sada stoji beton. Stanovnici poručuju kako betonizaciji izgleda nema kraja. Upravo ovaj dio rive, kažu stanovnici, betoniran je prije svega nekoliko dana i dokaz je to, kažu, da sluha nema. Pitaju se koliko će još javnih apela biti potrebno da nadležni reagiraju ili će svi pred ovim, kako kažu, zatvarati oči. A stanovnici se pitaju hoće li i jedan dio tog zaštićenog područja preživjeti ovakvu devastaciju. Direktor vodovoda Lukša Matušić kao izliku za betonizaciju naveo je oronulo stanje postojeće rive. Međutim, stanovnici poručuju kako sada strahuju da će se jedini preostali netaknuti dijelovi rive, koji na oko nemaju nikakva oštećenja, također betonirati. Za ponovni komentar kontaktirali smo direktora vodovoda Dubrovnik Lukšu Matušića. Međutim, on na naše pozive danas nije odgovarao. A zavjet šutnje i kod aktualne gradske uprave, županijske lučke uprave, te svih onih čija je dužnost javnosti odgovoriti na brojna neodgovorena pitanja.